Novi Renault Clio okrenuo je novu stranicu u priči o najprodavanijem francuskom automobilu u svijetu započeto je 1990. godine. S petom generacijom koja je na tržište stigla prošle godine, cilj mu je ostati vodeći u segmentu. Prethodno smo već testirali novi Clio u RS Line opremi, a sada je bilo vrijeme isprobati njegovu najsnažniju verziju koja je uz to bila opremljena bogatom Edition One opremom. Atraktivan izgled s prednjim svjetlima C oblika privući će zasigurno mnoge, a još kada je u seladom plavoj boji kao što je naš testni primjerak, to je onda pun pogodak. Odlično mu stoje i serijski 17-inčni aluminijski naplaci. Još jednom smo se uvjerili kako se u unutrašnjosti Renault zaista potrudio. Novi dizajn, više prostranosti na prednjim sjedalima, mnoštvo pretinaca za pohranu te novi središnji zaslon za ruke za vozača i suvozača. Posebno vrijedi istaknuti digitalnu instrumentnu ploču veličine 7 inča te središnji zaslon infotainmenta veličine od 9,3 inča koji dolazi kao doplata. Također tu je i novi sustav Easy Link koji je osjetno pojednostavnio upravljanje raznim sustavima. Testni primjerak je bio opremljen mnoštvom dodatne opreme i sustava koji su bili dio serijske opreme Edition One ili dio dodatne opreme. Uz automatski klima uređaj, navigaciju, crnu unutrašnjost, zatamljena stakla, aluminijske 17-inčne naplatke i ostalo, naš testni Clio mogao se pohvaliti brojnim sustavima pomoći u vožnji kojima je cilj pojednostavniti vožnju, povećati sigurnost i učiniti vozače sigurnijima. Automatsko kočenje u nuždi s prepoznavanjem pješaka, prepoznavanje prometnih znakova, pomoć pri parkiranju straga uz kameru, regulator i ograničavač brzine, sustav za održavanje vozila u voznom traku, senzor za kišu, automatsko uključivanje svjetala, samo su dio. Sve ovo nekoć je bilo rezervirano za visoku klasu automobila, a Clio donosi u gradskoj klasi. Zato je zahvaljujući poboljšanoj pasivnoj sigurnosti i najzaokruženijoj ponudi sustava za pomoć u vožnji u svojoj klasi, Clio osvojio 5 zvjezdica na testiranjima Euro NCAP. Što se tiče motorizacije, najsnažniji benzinski motor u ponudi je 1,3 litreni turbo sa 130 konjskih snaga, a uparen je s automatskim EDC mjenjačem sa 7 brzina i dvostrukom spojkom. Upravo on je bio pod poklopcem motora našeg testnog primjerka. Motor i mjenjač u vožnji surađuju skladno, pa je vožnja usklađena i ugodna. A vrijednosti potrošnje goriva ostaju nisko. Naravno, potrošnja ipak ponajprije ovisi o stilu vožnje, a Clio je spreman na sve, od gradske vožnje do autoceste. Sadašnji širok izbor benzinskih i dizelskih motora, Clio će biti dostupan i s prvim hibridnim motorom grupe Renault, naziva E-Tech. Na raspolaganju će tako biti ukupno 9 kombinacija motora i mjenjača. Možemo zaključiti kako novi Clio ima sve potrebno kako bi postao gradski automobil koji se s pravom može nadati uspješnoj vladavini segmentom.